Nevjerojatan vandalizam potresa Gorski kotar. U Lokvama je oskvrnuto veliko raspelo u kapelici iznad mjesne crkve gdje stoji odavne 1875. a sada je nasilno srušeno i oštećeno. Župnik i mještani su šokirani, a to je bila i glavna tema jutrošnje propovjedi na kojoj je bila Maja Brkljača. Križ iščupan iz kapelice, bačen na pod i okrenut naopako, nikoga ne može ostaviti ravnodušnim bio vjernik ili ne. Vandalski čin zgrozio je male Lokve. 142 godine staro raspelo dosad nikada nikome nije smetalo. Sve do petka kada je, bar ako je suditi po ostavljenim čašama iz kojih se pilo crno vino, više osoba krenulo u suludi pohod. To nije za vjerovati, jer to se ne pamti da se to kod nas dogodilo. Kapelica koja je sada bez križa vidi se iz župne crkve u koju nedjeljna misa nije donijela mir. Vjernici su zgroženi baš kao i svećenik koji s oltara potjeća na, kako sam kaže, zločin koji se dogodio u petak između 22 i 23 sata. To je svetogrđe, to je čin koji nema nikakva opravdanja i završit ću još jedanput, dakle materijalno, pitaju koliko je to materijalno, može biti 1 kuna, ali ono duhovno osjećaje koje je pogođena čovjeka, vjernika, uistinu to nema cijene. Župljani su u šoku. Pa to je strašna stvar, ja ne znam. Kažu da su se vješali po križu da ga sruše dole. Katastrofa. Stvarno me duša boli kad sam to saznao da se to dogodilo. Policija za kazneno djelo sumnjiči dvojicu 19-godišnjaka i jednog 21-godišnjaka. Svi su hrvatski državljani i kazneno su prijavljeni Općinskom državnom odvjetništvu. Na Kalvariji iznad crkve vandalizam su počinili baš na petak 13. Pa ne znam. Stalno govorim i učimo djecu da ne budu praznovjerni, da petak 13. nije taj petak 13. toliko nešto loše, ali zašto baš taj dan, je li slučajno nije, ne znam. Materijalna šteta tek će se utvrditi, duhovna je za vjernike, kažu, nemjerljiva. Župnik ih umiruje i poručuje kako će do iduće nedjelje križ biti na svome mjestu, u kapelici na vrhu Lokvarskog križnog puta.